Ako čovjek klanja gdje sa njegove lijeve strane ima televizor i vidi se odraz sebe kao u ogledalu, dok klanja, a televizija je ugašen, da li se ipak odraz vidi i tako. Čovjek klanja i pored njega je TV. I on, eto, ne znam otkud mu, ali došla mu je neka nejasnoća to što on sebe vidi kada preda selam na TV-u da je njegov namaz ispravan ili nije. Džaba je, moram odgovoriti na ono, ovakva pitanja, ali doista nekada imamo čudnih, ali pravo čudnih pitanja. Šta može biti sporno u tome da imamo pored sebe i ogledalo? I ispred sebe ogledalo i s lijeve i s druge strane. Znači, nema to nikakve, uh, vezi veze s našim namazom. Pogotovo televizija s naše lijeve strane, ugašena televizija i mi kada predamo selam, vidi Imo sebe tamo na televiziji to nema apsolutno nikakve veze sa našim namazom.